25. olimpijske igre održane su u Barceloni 1992. Te olimpijske igre će u hrvatskoj svijesti ostati najzapamćenije, jer smo tada prvi put nastupili pod hrvatskom zastavom kao samostalna država. Međutim, te igre su značajne i po drugim stvarima koje se vežu uz Barcelonu. Primjerice, prvi puta su nastupile sve članice Međunarodnog olimpijskog odbora. Dakle, nijedna zemlja nije nedošla na olimpijske igre. Južnoafrička republika nakon gotovo 30 godina nenastupanja nastupila je u Barceloni 1992. jer su međuvremeno ukinuli apartheid. Njemačka nastupa zajedno kao istočna i zapadna Njemačka, dakle ujedinjena Njemačka. Sovjetski savez se raspao kao država. Vrhunac ceremonije otvaranja svakih olimpijskih igara je paljenje olimpijskog plamena. U Barceloni je to napravljeno na spektakularan način. Paraolimpijac Antonio Rebolo sa strelom, lukom i strelom je pokušao upaliti olimpijski plamen. Kasnije su televizijske snimke pokazale da ta strela koju Antonio Rebolo ispucao nije upalila olimpijski plamen. Međutim, ostalo je nejasno do danas je li to bilo slučajno ili namjerno. U sportskom smislu Barcelonu 1992. obilježila je riječ Dream Team. Najveće zvijezde tih olimpijskih igara bili su profesionalni američki sportaši koji prvi puta nastupaju na igrama, predvođeni legendarnim Michael Jordanom, Magic Johnsonom, Larry Birdom i ostalim velikim zvijezdama američke profesionalne košarke tog trenutka. Još se u sportskom smislu ističe sjajan ruski gimnastičar, zapravo bjeloruski gimnastičar Vitalij Ščerbo ili ruski plivač Aleksandar Popov. Lijepa simbolična gesta dogodila se u utrci na 10.000 metara. Pobjedila je crna trkačica pod nazivom imenom Tulu iz Etiopije. Druga je bila Mejer iz Južnoafričke republike, Bjelkinja. Njih dvije su, nakon što su završile utrku, zajednički držeći se ruku pod ruku, ottrčale počasni krug. I to je bila jedna vrlo važna simbolična gesta, snažna simbolična gesta koja je na neki način pokazala novi put Južnoafričke republike ili cijele Afrike. Našem nastupu 1992. prethodi cijeli niz zanimljivih događaja. Prvo je osnovan Hrvatski olimpijski odbor 1991. krajem godine, ali nije baš tako lako donesena odluka da mi nastupimo na olimpijskim igrama. Kada je konačno priznat Hrvatski olimpijski odbor u siječnju 1992. i kada je uslijedio poziv za olimpijske igre, opet se dogodio jedan problem. Najveći dio ekipa koja su se plasirale na olimpijske igre, već su se plasirale, dakle nije bilo prostora za nove ekipe novih zemalja, dakle i naših ekipa. Izuzetak je napravljen za košarku, gdje je dopušten ili organiziran dodatni kvalifikacijski turnir putem kojega su se hrvatski sportaši kvalificirali za Barcelonu. Ali to nam nije bilo dopušteno u drugim sportovima. Čak ovi malo zločesti i zlonamjerni tvrde da je Samaran imao glavnu ulogu u tome, jer su hrvatski rukometaši ili vaterpolisti igrali ili bili glavna konkurencija, važna konkurencija španjolskim ekipama koje su pretendirale na medalju. Prvu hrvatsku medalju u povijesti pod hrvatskim imenom osvojio je par. U tenisu Goran Prpić, Goran Ivanišević. To je bio veliki trenutak hrvatskog sporta. Nekoliko dana poslije Goran Ivanišević je i samostalno u singlu, dakle, osvojio još jednu drugu broncu, tenisku broncu sa tih olimpijskih igara. Olimpijske igre u Barceloni nisu najveći ili nisu najuspješnije olimpijske igre u povijesti Hrvatske, ali su sigurno u našoj kolektivnoj memoriji i u povijesti hrvatskog sporta zapisane su i ostaće zapisane kao najljepši događaj, najljepša priča hrvatske povijesti sporta.